Nalazimo se ispred gimnazije i ekonomske škole Benedikta Kotruljevića. Učenici ove škole vjeruju da uz dobru volju i rad mogu promijeniti stvari. Već 10 godina sudjeluju u projektu Građanin. Ako se pitate što je to, ne brinite jer ćete sada doznati. Zašto je u vašu školu uveden projekt Građanin i od kada se on provodi? Pa u gimnaziji ekonomskoj školi Benedikta Kotruljevića želimo izgraditi informiranog, sposobnog, proaktivnog i odgovornog građanina. Iz tog razloga smo pristupili projektu Građanin već od 2000. godine. Zašto su ovakvi projekti potrebni i važni? Pa projektna nastava razvija timski rad, kreativnost i vještine, te obogaćuje našu nastavni program. I upravo ovakvi projekti nas uče kako se otvoreno suočiti s nekim problemom te kako ga aktivno riješiti. Ono u nama razvija svijest kako bismo bez straha mogli reći što želimo i što mislimo. Uključila sam me projekt zato što volim projektnu nastavu, znači radimo u timu, razvijamo svoju kreativnost, prihvaćamo druga mišljenja. Koje su do sada sve teme obrađene u sklopu ovog projekta? Pa ovim projektom se bavimo 10 godina i tu su bile različite teme, od zbrinjavanja elektroničkog otpada, pa ove stop ambrozija koju sam spomenula, alkoholizma. Jednim od tih projekata smo i dobili autobusnu liniju do naše škole. Zatim je bilo sigurnost djece u noćnim klubovima, općenito izlascima, gradnja autoceste, za i protiv, jako puno projekata. A možete li nam reći možda nešto više o ovogodišnjoj temi? Pa ove godine smo izabrali temu nasilje među mladima i paralelno radimo još projekt Zdrava prehrana, zdrava hrana. Tko je odabrao teme ovogodišnjeg projekta? Sami određujemo teme prema aktualnim događajima ili problemima u našoj generaciji. Nasilje među mladima odlučili smo se baviti jer se svakodnevno suočavamo s problemima i nasiljem, te se nasilje povećavalo svake godine u godinu. Zdravom hranom odlučili smo se baviti jer većina djece nezdravo se hrane, jer ne znaju koliko to šteti ili su pod utjecajem neke reklame za brzu hranu. Isto tako nametanjem stereotipa o izgledu koji dovodi do bulimije ili anoreksije. Što sve radite u sklopu projekta? Znači, izradio sam anketu, anketirao učenike, obradio rezultate i napravio grafički prikaz rezultata. Moj zadatak u projekciji je bio da nađem zakon o nasilju koji se odnosi na nasilje među mladim ljudima. Istražila sam i izdvojila članke o nasilju među mladima u medijima. Izradila sam plakat u kojima potičemo roditelje da više učestvuju u odgoju svoje djece. Napravio sam prezentaciju o nasilju među mladima i također sam napravio prezentaciju za roditelje kako odgojiti na nasilno dijete, koju ćemo prezentirati na roditeljskom sastanku. Moj zadatak je bio izraditi plakat koji je dio dokumentacije o projektu Građani. Podredila sam roditeljski sastanak sa nekim ciljevima koji smo postavili. Kontaktirala sam psihološke centre te sam sa psihologinjom dogovorila radionicu koja će se održati u našoj školi. U njoj će sudjelovati učenici i profesori, a po izboru i roditelji. Moj zadatak je bio istraživanje o udrugama i nevladinim organizacijama koje se bave nasiljem među mladima. Na koji način mjerite uspješnost projekta? Pa uspješnost projekta mjerimo kroz akcije i rezultate koje smo dobili i zadovoljstvom naših učenika, ali se zapravo uspješnost projekta mjeri smotrom projekata u organizaciji Agencije za odgoj i obrazovanje. Kako je zamišljen završen projekt? Znači, cilj nam je široj javnosti prikazati da se uz različite aktivnosti među djecom može smanjiti nasilje. Iz tog razloga smo priredili radionice, letke, predstave i prezentacije za roditelje. Ovaj projekt ćemo prezentirati u školi na roditeljskim sastancima, na smotri projekata i na otvorenim danima škole. Što si sve naučila i zašto je to tebi važno? Naučili smo kako prepoznati problem, kako utjecati na rješavanje problema i kako biti aktivan građanin u svojoj sredini koji može utjecati na svoju budućnost.